A mi se sada selimo na rukometne parkete, na mini rukomet. U sljedećim minutama družimo se sa onim najmlađim rukometašima i rukometašicama. Svoja rukometna umjeća dječaci i djevojčice rođeni 2006. godine i mlađi mogli su predstaviti na međunarodnom turniru u mini rukometu u Čapljini. Organizator turnira je Rukometna akademija Čapljina, a ukupno su nastupile 23 ekipe iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Inače, susreti su se odigrali na malom terenu i trajali su po 10 minuta, a svaka od ekipa odigrala je minimalno 6 utakmica. U kategoriji 2006. godište prvo mjesto pripalo je izviđaču 4, na drugom mjestu završila je ekipa Makarske, dok se izviđač 1 morao zadovoljiti trećim mjestom. U konkurenciji 2008. godište najbolji su bili iz ekipe Metkovića. Domaćin Čapljina 1 osvojila je drugo mjesto, dok je izviđač 2 završio natjecanje na trećem mjestu. Preko 200 učesnika na prvom turniru mini rukomet u organizaciji Rukometne akademije Čapljine mogu reći da ide uspješno. Kao što vidite, sve tereni su puni, djeca su aktivna, znači igra se rukomet koji nikad nije bio tako, kako bi rekao, znači zastupljen ovdje kao. Recite mi odakle dolaze sve ekipe? Ekipe dolaze iz ženski rukometni klub Križevci iz Križevaca, ženski rukometni klub hoteli Makarska, RK Jerkovac, RK Metković 1963, RK Izviđač, RK Međugorje, RK Zrinski i mi kao domaćini. I još mogu pohvaliti BH školu rukometa Visoki. Kako ste došli na ovu ideju? Pa, mi smo imali ideju pri osnutku rukometne akademije Čapljine, jer ako djeca ne igraju, znači ne treba im raditi sa njima. Došli smo na ideju odmah nakon osnutka, jer htjeli smo da iskušamo nešto novo. I mogu vam reći da smo zadovoljni sa ovogodišnjim izdanjem rukometa, mini rukometa u Čapljini. Sigurno ćete iduće godine to organizirati, evo, uspješan put, ovaj prvi put, možda i veći broj ekipa. Pa imamo plan, evo, ako Bog da, ovo danas sve prođe kako spada, a već smo pri kraju. Nadam se da ćemo dobiti neke povratne informacije od klubova koji su nastupali, da vidimo njihove dojmove, tako da ćemo sljedeće godine još zastupati, probati što bolje turnir napraviti u Čapljini ovdje, da svi budu sretni, zadovoljni, da se rukomet nastavi i da se igra dalje. Moram vas pitati, Rukometna akademija Čapljina, kako to izgleda, kako ste zadovoljni sa vašim radom? Pa mogu reći da sam vrlo zadovoljan sa radom Rukometne akademije Čapljina. Mi imamo 4 trenera, trojica su završila kineziološki fakultet, tako da smo obrazovani i znamo svoj posao. Trajemo već godinu dva mjeseca, imamo preko 100 polaznika, što sam veoma zadovoljan. Upis još traju, znači svi su dobrodošli u ovaj klub, znači nikakve obaveze prema nama nema, samo da su voljni rad i da se maknu sa ulice, što je najvažnije. Da. Možemo nekada ponovno Čapljinu gledati u Premijer ligi Bosne i Hercegovine? Pa mi idemo korak po korak. Ove godine igramo prvu ligu Herceg-Bosne sa mlađim uzrastom. Na kraju ćemo se sjesti i vidjeti kako je prošla ta sezona i da li da krenemo u prvu federacijsku. Tako ako krenemo, mislim da imamo dobre šanse, jer imamo dobar kadar i toliko djece za budućnost. Odličja i pokale mladim rukometašima i rukometašicama uručili su reprezentativci Bosne i Hercegovine Nikola Prce i Marin Vegar, kao i proslavljeni hrvatski rukometaš Nikša Kaleb. Pa je, mislim sigurno da je ovo jedna super stvar i stvarno sam radio kad sam učio koliko ima djece, koliko s toga igra i ljudi, i mislim da je ovo super stvar za ovaj grad.